predsjedniče, pozdravljam sve skupštinare. Evo, ja ću se truditi biti vrlo kratak. Dakle, kao što znate, od 1.10. je nastupio na snagu novi zakon o udrugama koji obvezuje svaku udrugu na prilagodbu tome zakonu. Skupština je tijelo koje donosi i odlučuje o izmjenama i dopunama statuta. Ja ću biti vrlo kratak, pa na koje se to prije svega promjene odnose. Dakle, to je pitanje postavljanja ciljeva koji se moraju drugačije riješiti prema novom zakonu o udrugama. Dakle, to je nadalje pitanje izvještavanja i objavljivanja svih dokumenata koji su nužni za javnost. Nadalje, tu je pitanje propisivanja rada i načina skupštine, odnosno njihovih eventualno tijela koji proizlaze iz skupštine. Dalje, tu je pitanje utvrđivanja likvidatora koji će biti, dakle svaka udruga mora imenovati likvidatora po novom zakonu. Dakle, to su druga tehnička, dakle mora predvidjeti mogućnost nakon isteka mandata osobi koja saziva skupštinu, ko u tom slučaju saziva skupštinu. Dakle, radi se o još određenim tehničkim pitanjima koje se tiču samog rada i funkcioniranja svake od udruga. I još jedna stvar koju smo bili u obvezi, a to je po rješenju glavne sportske inspektorice utvrditi način izbora prava i obveze povjerenika, pa smo to također izdefinirali u skladu i stavili u novi statut. Dakle, to je bila jedna od naših obveza vezano za onaj čuveni inspekcijski nadzor sportske inspekcije koja je trajao isto dugi period kod nas. Ovaj statut je sada, mi ga, iako pretpostavljam da bi krenuli u preoblikovanju, o čemu ćete vi odlučiti, ali smo u zakonskoj obvezi uskladiti postojeći statut sa novim zakonom o udrugama. Pa predlažem da ovakav potpuno novi statut prihvatite i pošaljemo ga na mjerodavno tijelo, to je Gradski ured za opću upravu. Hvala. Hvala direktoru. Molim vas, ima li neko pitanje ili dopunu? Ako ne, dajem na glasanje usvajanje novog dopunjenog statuta. Ima li netko protiv? Ne, hvala lijepo. Zaključujem da je dopuna ispravak statuta prihvaćen. Prelazimo na 6. točku dnevnog reda. Obzirom da ste već iscrpno govorili o razlozima preoblikovanja, možda bi bilo potrebno reći sada hodogram, šta sve treba činiti u tom procesu. Evo, Svetlana će reći. Dakle, evo, gospodin Zdravko Mamić je već dosta iscrpno pričao o tome. Ja bih tu sad napomenuo par tehničkih detalja koji se tiču postupka preoblikovanja. Dakle, zakon o sportu je zakon koji predviđa preoblikovanje sportskih udruga u sportska dionička društva. Prvi korak, naravno, u tom postoje dva oblika preoblikovanja. Dragovoljno preoblikovanje, dakle u kojoj bi išao građanski nogometni klub Dinamo, i obvezno preoblikovanje gdje je većina klubova koje smo malo prije spominjala koristila tu mogućnost. Ono što je potrebno za početak, to je prije svega utvrditi, kao što svi znate, vrijednost imovine, odnosno vrijednost koja ide u preoblikovanje. To je, za tu vrstu posla potrebna je revizorska kuća koja bi taj dio odradila. Predlog skupštine, kao što ćete čuti naknadno, dakle bio bi da to odradi jedna od najboljih i najcijenjenijih revizorskih kuća, dakle svjetska revizorska kuća, radilo bi se o Pricewaterhouseu, dakle jedno od 4 najveće svjetske kuće, tako da mislimo zaista da Dinamo zaslužuje da njegovu procjenu rade zaista najbolje. Postupak preoblikovanja vodi se pred ministarstvom našeg nadležnim ministarstvom sporta, koje poznaje određene rokove, postoji povjerenstvo pri ministarstvu koje odlučuje o tome elaboratu kojega bi radio revizorska kuća i postoji određena dinamika kojom bi se to preoblikovanje radilo. Što se tiče samog, nakon što se utvrdi vrijednost preoblikovanja, krenulo bi se u postupak kupnje dionice. U tom postupku zakon predviđa više krugova. Naravno, ukoliko se sve dionice prodaju ili kupe u nekom od krugova, sljedeći krugovi otpadaju. U prvom krugu zakon predviđa obvezu da se svaka udruga obradi jedinici lokalne samouprave koja može, na temelju koje se i koristi u konačnici sportski sadržaj, sportski objekt, dakle radi se o gradu Zagrebu, jer ovaj stadion na kojem mi se sad nalazimo gdje igramo je stadion grada Zagreba.
koji može u postupku preoblikovanja u tom prvom krugu participirati se dakle samo sa svojim objektom, a može se participirati sa novcem minimalno 1 milijun kuna. Drugi krug, u drugom krugu pravo kupnje dionica imaju članovi, dakle svi članovi koji su zainteresirani upisuju svoje pravo jednakim omjerima i mogu kupiti dionice. U trećem, ako se ne kupe dionice u drugom krugu, u trećem krugu za očekivati imaju pravo kupiti dionice oni članovi koji su koristili pravo i upisali određene dionice u drugom krugu. Četvrti krug, ako ne dođe do kupnje svih dionica, je krug u kojem mogu svi, ali baš svi, koristiti pravo kupnje dionica i za očekivati da će svi koji imaju interesa i svi koji imaju želje, volje, ljubavi koristiti to pravo i kupiti dionice i na taj način postati dioničari našeg kluba. U slučaju da se ne iskoristi i da ne kupe se sve dionice, iskoriste se sve dionice u četvrtom krugu, onda postoji mogućnost da eventualno netko od vjerovnika ko ima bilo kakvo potraživanje, to svoje potraživanje pretvori u dionice, ali to su koristili prije svega klubovi koji su imali znatno veće dubioze, tako da vjerujem da ćemo mi tu priču prije završiti. Evo, to bi bilo vrlo kratko i vrlo općenito, ali mislim da svakako morate znati na koji način ovoga se radi. Postupak je vrlo transparentan, dakle, zaista svatko ko želi može koristiti to pravo i postati dioničar kluba. Naravno, što se tiče, predsjednik mi sugerira, prijedlog naš prema vama bio bi da ovaj dio koji se tiče preoblikovanja i cijelog postupka vođenja preoblikovanja zajedno sa Pricewaterhouseom vodi najveća naša odvjetnička kuća, Hanžeković i Partners.